Hrvatskoj novih 638 slučajeva, u županiji 190. Anthony Blair gost hrvatskih diplomata. Međunarodni je dan pasa. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, gledate vijesti televizije Jadran. Na samom početku imamo jednu dobru i jednu lošu korona vijest. Pa krenimo sa dobrom. U narančastom smo. Ministar zdravstva Vili Beroš objavio je danas, čekajući najnoviju listu ECDC-a, kako je Hrvatska ostala u narančastoj zoni, što je doslovno raketno gorivo za ultimativni period glavne gospodarske grane u Hrvata, a to je turizam. Dodatno veseli informacija da ni jedna hrvatska zona nije otišla u crveno. Eto, to je bila dobra vijest, a sada korona lošija vijest. U protekla 24 sata zabilježeno je 638 novih slučajeva, pa je broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas ukupno 3253. Među njima je 358 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga su na respiratorima 43 pacijenta. Preminulo je 6 osoba. Danas je 190 novoboljelih osoba s područja Splitsko-dalmatinske županije pozitivno na COVID-infekciju. Na bolničkom liječenju nalazi se 70 COVID-pozitivnih osoba u KBC Split, dok se 19 osoba nalazi na respiratorima. Prema izvješću KBC Split, u protekla 24 sata preminula je jedna muška osoba stara 90 godina. Bivši britanski premijer, jedan od vodećih svjetskih političara s početka 21. stoljeća, Anthony Blair, danas je bio gost dvodnevnog susreta hrvatskih diplomata, konzula i vojnih izaslanika u Zagrebu. Domaćin mu je bio hrvatski premijer Andrej Plenković. Hrvatska vanjsko-politički nikad nije bila jača u svojoj povijesti. Stav je to s konferencije hrvatskih diplomata koja se održava dva dana u Zagrebačkom hotelu Westin iza zatvorenih vrata. U radu konferencije uz ministra vanjskih i europskih poslova Gordana Grlić-Radmana sudjeluju i predsjednik Hrvatskog sabora Gordan Jandroković, ali i potpredsjednica Europske komisije Dubravka Šuica. Na konferenciji će svoj govor održati i bivši britanski premijer i gost hrvatskog premijera Anthony Blair. Inače, predsjednik vlade Andrej Plenković primio jučer u Banskim dvorima Tonija Blaira, bivšeg premijera Ujedinjene Kraljevine i predsjednika izvršnog odbora Tony Blair Instituta za globalne promjene. Tom prigodom razmijenjena su mišljenja i o globalnim prilikama položaju Hrvatske u Europi i svijetu, situaciji u Afganistanu i sigurnosnim izazovima globalnoj borbi protiv COVID-19, te osobito važnosti postizanja što većeg broja cijepljenja na globalnoj razini. Razgovarali su o planovima Hrvatske za gospodarski oporavak od COVID-19 krize i obnovi potresom stradalih područja uz korištenje osiguranih europskih sredstava. Predsjednik vlade Andrej Plenković izvijestio je o poduzetim mjerama vlade za očuvanje radnih mjesta i likvidnost poduzeća, kao i planiranim ključnim reformama i investicijama u okviru nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Drago mi je da sam u Zagrebu. Imao sam dobar razgovor s vašim premijerom jučer. Mi smo razgovarali o posljedicama COVID-a, osiguranju cjepiva, ne samo u zemlji, nego i u cijelome svijetu, jer ne možete nigdje pobjeći od ove krize. Govorili smo i o izazovima s kojim se Hrvatska susreće u poticanju ekonomije, kao i u obnovi. Bila je to dobra razmjena mišljenja. Još jedna redovita godišnja konferencija naših šefova diplomatskih misija i konzularnih ureda. Bilo je vrlo korisno reći nekoliko riječi o hrvatskoj vanjskoj politici i našem međunarodnom položaju. Isto tako čuti promišljanja hrvatskih čelnih ljudi u diplomatskim misijama diljem svijeta, što o bilateralnim odnosima, što o globalnim temama, što o našim prioritetima, političkim, sigurnosti, gospodarskim odnosima. I evo, zahvaljujem i čestitam ministru Gordanu Grliću Radmanu, koji je zajedno sa svojim suradnicima organizirao ovu konferenciju. Mislim da je to jako dobro i korisno i omogućit će nam da sve naše aktivnosti budu bolje koordinirane, konzistentne na tragu naše vanjske politike. Hrvatska danas ima najsnažniji vanjsko-politički položaj kada je međunarodno priznata država, bez ikakvih dilema. Hrvatska je i članica Europske unije i NATO-a, ima nešto rezidualnih otvorenih pitanja sa susjedima, ali niti jedno od tih pitanja ne ugrožava našu stabilnost, čak pretjerano niti ne generira neke velike unutarnje političke rasprave u Hrvatskoj. Sve te procese vodimo upravo onako kako treba, vodeći računa o nacionalnim interesima, smireno, politički, diplomatskim putem, tražeći one točke doticaja, spajanja, ono gdje se razilazimo, pronalazeći rješenja koja su dobra za nas, a nikada na uštrb hrvatskih interesa.
Glavni prioriteti u sljedećem razdoblju su naravno ulazak u šengenski prostor, dakle to ono što kanimo učiniti kao prvi korak, dublja integracija u Europsku uniju. Drugi, izrazito važan je članstvo u europodručju, za koje se spremamo da budemo spremni 2023. Podsjetit ću, to je obveza koju smo preuzeli i ugovor o pristupanju koji je i parafiran i potpisan 2011. i potvrđen na referendumu i ratificiran konsenzusom minus jedna ruka suzdržana u Hrvatskom saboru. I važno je da to pitanje dođe na dnevni red. Moja je nekakva procjena godina bi bila da bi to moglo biti 10 godina nakon članstva i otprilike upravo na tom tragu ciljamo na 2023. U tijeku je rekonstrukcija područne osnovne škole Kraljice Jelene u Mravincima. Ovom rekonstrukcijom škola će dobiti dodatnu učionicu te kabinet. Područna škola osnovne škole Kraljice Jelene u Mravincima na zadovoljstvo djece i njihovih roditelja, ali i nastavnog osoblja, kroz narednih nekoliko mjeseci trebala bi zasjati u novom ruhu. Radi se o rekonstrukciji prvog kata koji je nekada bio učiteljski stan. Ovo je rekonstrukcija naše područne škole u Mravincima, prvoga kata gdje je nekad bio učiteljski stan. Pošto smo evo iz godine u godinu imamo veći broj učenika, a Splitsko-dalmatinska županija, naš osnivač, je prepoznala naše potrebe, izašla u susret, krenili smo preko ljeta u žurne javne nabave i krenili u rekonstrukciju tog učiteljskog stana za našu jednu veliku učionicu. Inače, riječ je o najbrojnijoj područnoj školi u županiji, s čak 90 učenika. Dobit ćemo jednu veliku učionicu s obzirom da smo prošlu školsku godinu radili u tri smjene, ne samo zbog epidemioloških mjera zbog COVID-a, nego zato što su nam razredni odjeli narasli već na 22-23 učenika koje u maloj učionici koja nam se isto nalazi u prizemlju ne možemo smjestiti. Zato smo prošlu školsku godinu završili sa tri smjene rada i moram naglasiti da je ova područna škola u Splitsko-dalmatinskoj županiji, znači najveća škola i broji oko 90 učenika, a što se nada sa početkom školske godine da ćemo narasti za još kojeg učenika jer imamo najave. A što se tiče financiranja od strane Splitsko-dalmatinske županije za ovu rekonstrukciju nove učionice i dodatnog stubišta kao i prostora malog ili zbornice ili kabineta učitelja, koštalo će negdje oko 600.000 kuna. Ali nemojmo zaboraviti, treba doći i opremanje. Opremanje troškovnike tek sada radimo, to će sigurno isto tako negdje biti oko 100.000 kuna. Škola je do sada radila u tri smjene, no po završetku ove rekonstrukcije radit će u dvije. Završili smo školsku godinu tri smjene, još uvijek nemamo nikakvih pisanih tragova niti u Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo, ministarstva. To će sve doći u idućem tjednu, pa po tim pravilima, znači epidemiološkim mjerama, ćemo planirati i organizirati nastavu u našoj područnoj školi. Hoće li biti u dvije, u tri smjene, što ćemo napraviti? Evo, ne bi sada izlazila kad još nemamo pisani trag od ministarstva, ali ono što je sigurno, u drugom polugodištu kada radovi budu završeni, kreće područna škola Mravince u dvije smjene, znači u dvije velike učionice, a sadašnju postojeću malu učionicu ćemo pretvoriti u informatičku učionicu i možda za potrebe drugog stranog jezika ili već nešto što nam se bude otvorila. Prilagodba na korona uvjete u nadolazećoj školskoj godini neće biti novost. Već smo se naučili, da vam bude najiskrenija, ne mi odrasli učitelji i svi stručni suradnici škole, nego su se djeca naučili. Ne možete vjerovati koliko su djeca bila disciplinirana u ovih zadnju godinu i pol dana od kad smo u COVID epidemiološkim mjerama. Radilo se u tri smjene, ulazilo se u redu, dezinfekcija ruku, maske nisu djeca nosila jer djeca od prvog do četvrtog razreda ne moraju nositi maske, ali učitelji koji nisu njihovi, znači učitelji koji dolaze povremeno u razrede, znači učiteljica vjeronako stranog jezika, oni su nosili maske. Prema tome, da budem najiskrenija, sve je uhodano, pa se tako nadam da će biti dobro i ove školske godine, a što će biti sa mjerama, to ćemo vidjeti, nadamo se, ovaj idući tjedan. Strpljenje se isplatilo, ističe ravnateljica, a djeci i roditeljima ide posebna zahvala.
Pa moram reći svima, i djeca, i učitelji, i roditelji, svi su bili strpljivi sa nama, da budem najiskrenija, nije lako bilo sve to posložiti, ali da budem najiskrenija, još ćemo se nekako stisnuti ovo prvo polugodište i organizirati, ali vjerujte, srce nam je veliko kada Božić dobijemo još jednu veliku učionicu i napokon krećemo u dvije smjene. I zato evo ovim putem još svima zajedno veliko hvala od naših učenika, naših djelatnika i naših roditelja. Ana Božić, poseban poklon. Škola dostojna svojih učenika. Pogled, srce i duša na dlanu, bolje reći na šapici. Bezgranična odanost i ljubav koju ćete pamtiti cijelog života. To su oni, čovjekovi najbolji prijatelji. Ta predivna stvorenja koja vas svakog dana iznova posjete koliko je život lijep i koliko je u tom životu vrijednost imati za svog prijatelja, njega ili nju. Nije bitno. Bitno je da je uz vas. Danas je Međunarodni dan pasa i stoga vam svima koji ih imate i nama koji smo ih imali od srca želim sretan taj dan i da, uživajte svaki minut sa svojim psom. Vrijedi, vjerujte mi. I kada ste tužni, i kada ste sretni, pod stresom ili ljuti, kada ste usamljeni i kada se osjećate nevoljeno, postoji to jedno biće, jedno klupko sreće koje vam u sekundi vrati osmijeh na lice. Biće koje voli sve vaše vrline i mane, koje vas voli više nego što voli sebe. To biće najbolji je čovjekov prijatelj. To biće je pas. Na Međunarodni dan pasa odlučili smo posjetiti azil za životinje, u kojem se trenutno nalazi preko 80 pasa i 30 maca. Svi oni traže svoj zauvijek dom. Dakle, u skloništu trenutno boravi 80 pasa koji traži dom i otprilike 30 mačaka. Jako smo sretni što ovdje svaki dan stvarno je praznik koji slavi sve životinje, ali posebno pse i mačke koje u najvećem broju ovdje borave. I sretni smo da puno ljudi posjećuje, zanima se za njih, šeta ih i provodi kvalitetno vrijeme sa životinjama i na taj način uspijamo naći puno domova. Koliko si ti zadovoljan zapravo interesom? Spomenuo si sada dosta ljudi dolazi, međutim koliko ih se udomljava? Bi li to moglo biti bolje općenito na razini evo, županije? Pa, mi općenito potičemo ljude da posjete sklonište, da ode borave, da se druže sa životinjama, da ih socijaliziraju, tako da smo u tom smislu jako zadovoljni i zapravo ne očekujemo od svakog posjetitelja da on bude i udomitelj. Shvaćamo koliko to odgovornosti i odricanja donosi, tako da zadovoljni smo njihovim prisutnošću ovdje. A udomljenjima smo također zadovoljni, naravno radimo jako puno da ljudi saznaju za ovo sklonište i da posjete i da vide životinje. Naravno, u ovom trenutku imamo puno životinja u skloništu, posebno pasa, posebno odraslih pasa, a onda još dodatno imamo puno lovačkih pasmina. Tako da, sigurno da pozivam sve ljude koji posjećuju ovdje da možda razmisle o udomljenju odraslog psa. Volontera na svu sreću ne nedostaje, a nerijetko su oni turisti koji umjesto sunčanja na plaži svoje vrijeme poklanjaju životinjama. Tako smo u skloništu zatekli Engleze, Njemce i Brazilce. Došla sam u Hrvatsku prošli tjedan. Odlučila sam volontirati ovdje jer svake godine odlučim negdje volontirati. Već 5 godina volontiram, a ove sam godine odlučila pomoći životinjama. Odrasla sam u kući s puno životinja, možemo skoro reći u zoološkom vrtu. Jako volim životinje. Za ovu udrugu čula sam preko društvenih mreža i po svemu što sam vidjela ovdje moram zaključiti da se jako dobro brinu o životinjama. Za udrugu smo saznali putem platforme za pronalazak smještaja i aktivnosti, te smo upravo preko nje organizirali kupanje i druženje sa psima na plaži. Odlučili smo se na to jer jako volimo pse i planiramo jednog dana udomiti psa kada za to budemo imali uvjete. Ovo je moj prvi posjet skloništu za napuštene životinje i prvo što sam primijetio jest da je jako čisto. Jako im se divim na svemu što rade. Zaista je odlično. Yeah, it's awesome. Volim pse jer su zaista čovjeku najbolji prijatelji. Pruže nam jako puno ljubavi, no isto tako i njima je potrebno pružiti zauzrat. Ovdje sam čula jako tužne priče zlostavljanim životinjama. Pa evo, moram reći da mi je iznimna čast da uspijemo privući ljude diljem svijeta koji čuju za naše sklonište, za zakladu Beštije i koji dolaze ovdje pomoći nam i zapravo raditi na tome da se ove životinje udome i da im bude što bolje. Tako da zbilja nabrojati sve ljude iz svih zemalja koji su nas posjećivali ovo ljeto je nemoguće.
Stvarno smo jako, jako zahvalni i sretni na činjenici da ovdje dolaze i da nam pomažu. A iako je danas njihov međunarodni dan, moramo priznati da bi njihov dan trebao biti svaki. A s time se složio i on. Kulturno društvo Prijatelja kulturne baštine Split proslavilo je 50 godina djelovanja i to svečanom akademijom na Sustipanu u sklopu Splitskog ljeta. Glavna je zadaća društva, ističu članovi, oblikovati novu povijest grada Splita. Vi znate da je ona stara povijest napravljena u tri knjige, da je Grga Novak, to sam već ja spominjao, napravio tek prvu ruku, da je to korigirao Kečkemet. U stvari, on je, Kečkemet je neku sirovinu koju je uspio napraviti Grga Novak, onu prvu ruku svoju, on je uspio dotjerati, stavio ilustracije, bio bibliografske podatke i sve ostalo. Znači, sad ta povijest više i nama ništa ne znači, ali ima jedan drugi značaj. Ona je napisana u ono vrijeme kad je arhiv Splita, općinski arhiv, bio još na životu. U međuvremenu arhiv je zapaljen i mi više toga nemamo. Zato su na neki podaci isključivo vezani za to. Već nekoliko godina društvo je krenulo na jedno šire razvijanje kulture sjećanja, da koje se odnosi ne samo na spomeničku baštinu, nego općenito na povijesne događaje, na osobe, na običaje, navike, svakodnevni život građana. I to se može vidjeti u kulturnoj baštini vrlo lijepo. Prema tome, društvo će i dalje taj dio dimenzije povijesti Splita i kulturnog sjećanja razvijati, naravno uz konkretne akcije i prijedloge za zaštitu spomeničke baštine u Splitu. I to sve ne samo kroz kulturnu baštinu, nego i kroz organiziranje znanstvenih skupova, kao što je dr. Piplović spomenuo, znanstveni skup o elektrifikaciji, koga planiramo sad, ako sve bude u redu, u 10. mjesecu. Zadataka ima zapravo i previše. Pitanja, recimo, neke stvari južnog pročelja, ono se ne da riješiti. Južno pročelje, onaj gornji dio, onaj kriptoportik, on je započet bio se vraćati u izvorno stanje. Međutim, prozori koji su kasnije nastali na tim kućama na prostoru kriptoportika ne podudaraju se sa prozorima Dioklecijana. I to je jedan vrlo komplicirani zahvat. Jugoistočni kvadrant Dioklecijanove palače je pustoš. Dolje nemate ništa. I treba ga na neki način oživiti. Ja ne znam ima li uopće iko odgovora za to važno pitanje. Trogi će uskoro dobiti novo uređeni dnevni boravak za starije na Riboli. Naši stariji spadaju u ugroženu društvenu skupinu i Trogir je sretan što će se njima, kroz ovaj dnevni boravak, unaprijediti kvaliteta života. U sklopu projekta Centar za socijalnu inkluziju Trogir s radom započinje dnevni boravak za starije osobe na Riboli, koji je grad Trogir osnovao u partnerstvu s Udrugom tjelesnih invalida TOMS. Trogir će uskoro dobiti novo uređeni dnevni boravak za starije. Naši stariji spadaju u ugroženu društvenu skupinu i Trogir je sretan što će se njima kroz ovaj dnevni boravak unaprijediti kvaliteta života. Riječ je o projektu vrijednom 2 milijuna kuna u punom iznosu financiranom od strane Europske unije u sklopu programa Unaprijeđenje postojećih i širenje usluga izvan institucionalne skrbi na području urbane aglomeracije Split, a čiji je cilj starijim osobama pružiti psihosocijalnu podršku, dodatne usluge njege i terapije kako bi se smanjila potreba za institucionalizacijom, podigla kvaliteta života i spriječila marginalizacija starijih osoba, a istovremeno osigurala podrška njihovim članovima obitelji kako bi mogli uskladiti svoje poslovne obveze s brigom o svojim starijima. Projekt će obuhvatiti najmanje 30 starijih osoba u radu dnevnog boravka te smještaj za dvije osobe bez doma. Znači, nakon što su nam proljeće odobrena sredstva u sklopu
i to mehanizma aglomeracije Split. Evo kreće projekt, znači dnevnog boravka, takozvane socijalne inkluzije za starije osobe, znači na prostoru Ribole, u prostorima gdje je nekad bila jedna vrtička skupina, preuređuju se upravo prostori gdje će moći boraviti neki 30-ak korisnika. Ono što je dobro, što će imati osiguranu tu i zdravstvenu skrb, bit će i osigurani prijevoz, i također u sklopu ovog projekta uređujemo i jedan stan, preuređujemo staroj jezgri za socijalne slučaje koje ćemo riješiti. I to pitanje za još dvoje korisnika, projekt je ukupno vrijedan 2 milijuna kuna, trajat će nekih 20 mjeseci. Evo, na ovaj način pokušavamo podignuti ovaj socijalni standard u gradu Trogiru, kako mislimo i na naše najmlađe kroz uređenje vrtića, isto tako na obveza misliti i na najstarije onima kojima je potrebna takva skrb. Partner na projektu je udruga Toms, koja inače radi na sličnim projektima, imamo o tome iskustva i od projekta Zaželi sličnih projekata koje smo s njima provodili. Evo, mislim da je upravo natječaj u tijeku, da svi koji su zainteresirani za korištenje usluga se mogu prijaviti. Projekt će trajati 20 mjeseci, a vjeruje se da će se do tada naći sredstva za nastavak i unapređenje. Paket usluga uključuje prijevoz do dnevnog boravka, topli obrok, fizikalnu terapiju, njegu, sudjelovanje u dnevnim aktivnostima vođenima od strane stručnog osoblja, te njegu i pomoć u kući. U tijeku je uređenje i opremanje prostora na adresi Franje Tuđmana 18, a prijaviti se možete u udruzi Toms. Proteklog tjedna na pjaci ispred crkve Svetog Josipa u Veloj Luci, nakon jednogodišnje pauze, održano je ovogodišnje izdanje koncerta pod nazivom Luške zvijezde pjevaju, na kojemu su u organizaciji udruge Luško Lito nastupali veloluški pjevači i amateri, a bilo je gostiju izvan Vele Luke. Kao i prethodnih godina, a prema koncepciji samog projekta, nastupilo je 10 pjevačkih parova koji su svojim izvedbama oduševili brojnu publiku. Čuli su se brojni domaći i strani hitovi, a i ovoga puta je Vela Luka pokazala kako s pravom nosi epitet raspjevane vale. Od mlađe i nešto starije populacije pjevači su dokazali svoje umijeće pjesmom i glumom, a sve pod budnim okom i uhom tročlanog žirija, koji su se za ovu priliku pripremili na strogo ocjenjivanje, naravno sve kroz šalu i dobro raspoloženje. Imena poput Siniše Škarice, hrvatskog producenta i glazbenog urednika, jednog od začetnika hrvatske rock glazbe, Renate Bagarić, dirigentice, profesorice i korepetitorice, a koja je i sama zapjevala u glazbenom dijelu programa sa partnerom Duškom Mijojevićem, te naše Jasne Žuvela, profesorice psihologije, bila su velika motivacija sudionicima da daju sve od sebe i u intonativnom i glumačkom dijelu. Osim pjevača amatera nastupili su Ivica Alić, Dario Surjan, Ivan Mirošević i Zoran Mirošević Keke, a pridružio im se i poznati glumac, čest gost u Veloj Luci, Enes Bešlagić, popularni Šemzo, sa svojim duhovitim izvedbama, te i mladi glazbenik na klarinetu, nadamo se, budući muzikant Nikola Tabajin. Bilo je tu i parodija, duhoviti kritika, ocjena, a za ovu priliku ponovno se okupila i Klapa Greben. Odlični voditeljski par Dario Surjan i Melina Marinović svojim su duhovitim dosjetkama ponajprije izvođačima razbili tremu, a publiku dobro nasmijali. Izvođače je pratio bend pod nazivom Plunge, i to u sastavu Cvito Markov na klavijaturama, Marko Mikulandra na solo gitari, Marko Tabajin na bas gitari te Danko Tabajin na bubnjevima. Po preporuci Županijskog stožera civilne zaštite, na koncert se moglo samo sa COVID potvrdom ili negativnim testom. Broj publike bio je ograničen, ali zato svi koji nisu mogli uživo pratiti koncert, mogli su ga pratiti preko društvene mreže Facebook. Idemo i do otoka Visa. Javio nam se gradonačelnik grada Visa Ivo Radica s pričom skorašnjeg dovršetka izgradnje kuće u potresom pogođenoj Banovini. Evo, nakon katastrofalnog potresa koji se dogodio u Sisačko-moslavačkoj županiji, grad Vis je skupa sa Crvenim križom i HVIDRA-om Vis kupio onu pomoć za one prvotne stvari kao što su hrana i one sve potrepštine što je trebalo. Kasnije kad smo uvidjeli da je mnogo obitelji ostalo bez svojih kuća, grad Vis skupa sa Crvenim križom, sa HVIDRA-om Vis, odlučio je da donira jednu kuću, odnosno da sagradi kuću jednoj obitelji koja je potrebita na području Petrinje. Evo, ta
financijska konstrukcija negdje oko 400.000 kuna i kuća bi trebala biti gotova negdje u naredna dva mjeseca, znači prije početka zime, tako da eto u novim boljim uvjetima ta petrinska obitelj može dočekati ove hladnije dane. I na taj još jedan način željeli smo biti solidarni sa ljudima u Sisačkoj i Moslavačkoj županiji. Poštovani gledatelji, bilo je to sa uvijestima. Zdravi, veseli i cijepljeni bili. Mi se vidimo sutra u isto vrijeme. Do tada lijep pozdrav i do gledanja. Danas je prevladavalo sunčano, no na jugu još prije podne oblačno uz malo kiše. Krajem dana sa sjevera došlo je novo jače na oblačenje s kišom, a u noći na petak u sjeverozapadnim područjima su mogući izraženi pljuskovi s grmljavinom. Vjetar na Jadranu sjeverozapadne, najviša dnevna temperatura od 26 do 29 stupnjeva duž obale. Tijekom dana izmjerene su sljedeće temperature. Split 25, Kaštela 26, Metković 26, Makarska 26, Omiš 26, Hvar 25, Supetar 26, Vis 24, Trogir 26, Sinj 24, Vrgorac 24 i Zagreb 21 stupanj. Prognoza za sutra, pretežno sunčano, a još prije podne na jugu oblačni uz malo kiše. Ujutro slaba do umjerena bura i sjeverozapadnja, potom jugozapadnjak, na večer jugo. Najviša dnevna temperatura od 26 do 29 stupnjeva. Prognoza za sljedeća tri dana. Kiša će biti najčešće u petak, a najobilnija u subotu u Dalmaciji, dok će se sa sjevera postupno smirivati i nedjelja će biti djelomice sunčana, iako ne posve stabilna. Vjetar većinom slab, u subotu umjeren sjeveroistočni. Na Jadranu jugozapadnjak i sjeverozapadnjak, zatim u petak umjereno jugo, do kraja dana na sjeveru bura koja će u subotu biti jaka sa olujnim udarima. Bura će oslabjeti na umjerenu nedjelju, a u Dalmaciji će zapuhati i sjeverozapadnjak, relativno svježe za ovo doba godine. Očekivane temperature u petak jutarnja 20, dnevna 27, u subotu jutarnja 18, dnevna 24, a u nedjelju jutarnja 16, dok će dnevna biti 25 Celzijevih stupnjeva. Prognoza za narednih tjedan dana i dalje nestabilno za ovo doba godine. Hajduk je dobio svoju žensku ekipu u Bijelom salonu, potpisan je ugovor o poslovno-tehničkoj suradnji sa ženskim nogometnim klubom Marijan, koji će promijeniti ime i postati ženski nogometni klub Hajduk. Na početku našeg mandata ovo smo naveli kao jedan od ciljeva, ali veliku želju. To je da Hajduk napokon ima i žensku selekciju, ali u pravom smislu riječi. I drago mi je da evo danas s jednim odmakom skoro godinu dana, gdje smo, da tako rečem, skenirali situaciju u ženskom nogometu u Hrvatskoj, pa onda i u Splitu, nakon razgovora i sa ženskim nogometnim klubom Split i ženskim nogometnim klubom Marijan, odlučili smo se na ovu poslovnu tehničku suradnju koja će biti godinu dana plus dvije. Ja se nadam za tri godine da će ženski nogometni klub Hajduk, kako se sad i formalno zove, biti sastavni dio hajdučke obitelji. Cilj za ovu sezonu je, naravno, s obzirom da se natječu u drugoj ligi, ulazak u prvu ligu, a onda sljedeće godine uz snagu Hajduka i uz jednu ambicioznost i prilagodbu godinu dana na novu situaciju, borba za vrh, a onda kasnije i Liga prvaka, ono u stvari čemu teži Hajduk, da teži u svim selekcijama. Borba za naslove u svim selekcijama. Povijesni trenutak za ženski nogomet, ne samo u Splitu, već i u cijeloj Hrvatskoj. Hajduk, naš najveći klub, napokon je dobio i žensku ekipu i to može biti primjer i drugim klubovima u kojem smjeru da se kreću i na koji način da rade, zapravo da razvijaju ženski nogomet.
Marijan se zapravo od samog osnutka osjeća dijelom Hajduka. Mi smo uvijek doživljavali i govorili da su Hajduk i Poljud naš dom, tako da smo, malo je reći, presretni i ponosni što smo postali Hajduk i zahvalni smo Hajduku i gospodinu Jakobušiću što su nam zapravo dali povjerenje i mi ćemo dati sve od sebe da to i opravdamo i naravno ne razočaramo ni navijače. Hajduk se na ovaj način uključuje u moderne europske trendove uz praćenje razvoja europskog nogometa sukladno strategiji UEFA. Split je u prvoj pripremnoj utakmici na Gripama svladao Šibenku s 83:69. Pa dojmovi su ko i poslije svake ove prve prijateljske utakmice, bilo je, mogu reći, dosta dobrih stvari, naravno ovih koji treba popravljati, jer tome i služe ove utakmice, sigurno da je bilo određenih nedostataka u igri, malo zbunjenosti u određenim trenucima, vidi se da smo još u nekoj fazi uigravanja i upoznavanja jedan drugoga, vidi se da su neki igrači još fizički u zaostatku, ali mislim da je bitno za sve odigrati ovakve utakmice i da dođu što prije u neki natjecateljski ritam, jer svi sigurno imaju veliki prostor još da se dignu u formi. Trenutno mislim da su svi dali u ovom trenutku ono što imaju u sebi, vidi se da su se najkasnije priključili, ali u principu ja sam sa prvom utakmicom sa svima zadovoljan. Nadam se da ćemo se ekipirati šta prije svega da možemo trenirati kako treba, onda naravno to će se vidjeti i utakmicama da ćemo biti sve bolji i nadam se da će to biti brzo. Idemo u Podgoricu odigrati te utakmice, tako da dočekamo sezonu što spremni. Momčad Srđana Subotića, kojem je ovo bila prva utakmica na klupi Splita u ulozi glavnog trenera, stekla je dominaciju u prvoj četvrtini i kasnije je nije ispuštala.